Priča li to, priča? Šuti, perfekt. Ne radim finu pričat. Koji je se jezik podijelio? Nije, još je na domu. Još je Milka. Gdje je tebi kapo? Gdje tu? Ja ovdje gledam kapom kaj je. Kad se stvari gledam? Gdje je tvoje kapo? Kaj se stvari gledam? Nema više, gotovo. Ti kako se je? Ne više nijedno. A ti na to? Gdje si jedno? Eno ja jedno. Eno vidi ja sve. Tam jedna ima, ne više. Ima još jedna, eno, još jedna. Ta jedna ima i 3. Koliko tek sad je? Iko žara. Čiko ne zove. Dur. Čiko žiki ovi kao ti krpaju. Koji vam vrlo? Ovdje bi se možda travo. Ti kad pokako napada ga sjala. Hiljave su. Ideš kao?